Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu epizodu vrtlarske radionice by Pevex. Danas pričamo o temi kako zaštititi biljke zimi. Hladnoća, mraz i divljač mogu ozbiljno ugroziti naše biljke, ali uz odgovarajuću zaštitu možemo im pomoći da sigurno prebrode zimske mjesece. Pogledajmo zajedno koje vrste zaštita su dostupne i koje biljke najviše trebaju našu pažnju. Zaštita biljaka ima nekoliko prednosti. Prvo, štitimo ih od hladnih vjetrova i ekstremno niskih temperatura. Drugo, sprječavamo oštećenje od mraza na osjetljivim vrstama. I treće, zaštitne mreže i pokrivala mogu pomoći u obrani biljaka od divljači poput srna ili zečeva, pa tako štitimo i svoje biljke i trud koji smo uložili u njihov rad. U Pevexu možete pronaći širok izbor zaštitnih materijala. Evo i nekoliko primjera. Agrotekstil je lagani materijal koji omogućava cirkulaciju zraka. Idealan je za pokrivanje voćaka i grmova. Dovoljno ga je omotati oko biljke i pričvrstiti vezicom. Mreža za zaštitu od divljači koju u ljetnim mjesecima možete koristiti i kao sjenilo za svoje biljke je zapravo čvrsta mreža koja izvrsno štiti mlade voćke i grmove od životinja. Samo je postavite oko ili na biljku i pričvrstite vezicama. Juta je prirodni materijal koji se koristi za omatanje debla ili grana osjetljivih biljaka. Osim što štiti od hladnoće, daje i dodatnu estetsku notu vrtu. I eto, dragi vrtlari, zimska zaštita biljaka nije tako komplicirana, a itekako je korisna. Sve što vam treba možete pronaći ovdje u Pevexu. Pripremite svoje biljke na vrijeme i one će vam u proljeće zahvaliti zdravim i snažnim rastom. Hvala što ste gledali još jednu epizodu vrtlarske radionice. Ne zaboravite lajkati, podijeliti i zapratiti naš kanal za još korisnih savjeta. Vidimo se u sljedećoj epizodi.